Varaždinska županija je najstarija hrvatska županija, a i danas je predvodnik Hrvatske. Prva je u Hrvatskoj po povlačenju sredstava iz EU fondova. Svi EU projekti vrijedni su više od 700 milijuna kuna. U Novome Marofu gotov je palijativni centar, prvi veliki objekt u Varaždinskoj županiji, izgrađen i opremljen bespovratnim sredstvima Europske unije. Čak 5 godina se čekalo na početak radova. Još u rujnu 2017. u službi za produženo liječenje i palijativnu skrb Opće bolnice Varaždin bili su samo temelji. Ulaganje je vrijedilo 51,5 milijuna kuna, a dobivene su sobe sa 72 nova bolnička kreveta palijativne skrbi, bazen za obavljanje hidroterapije, prostori za fizikalnu terapiju. Europskim novcem nabavljena je i vrijedna oprema. U Općoj bolnici Varaždin pri kraju je najveće ulaganje u javne objekte u Varaždinu od 1991. Bilo je pred propašću. U ljeto 2017. godine, svega 30 dana nakon izbora, projekt je s mrtve točke pokrenula nova županijska vlast predvođena županom Čačićem. 7 zgrada dobiva potpuno novi izgled, time će se značajno smanjiti računi za energente, a ulaganje će vraćati upravo putem ušteda. Opća bolnica Varaždin će biti prva javna zdravstvena ustanova na sjeverozapadu Hrvatske koja će imati uređaj za magnetsku rezonancu. EU novac se ulaže i u ordinacije doktora medicine. U županiji će biti uvedeno više od 220 novih zdravstvenih usluga. U sklopu projekta za poboljšanje pristupa primarnoj zdravstvenoj zaštiti bit će izvedeni i zahvati na 7 objekata doma zdravlja. Čak 14 liječnika je na specijalističkom usavršavanju za Dom zdravlja Varaždinske županije, a jedan za Županijski zavod za hitnu medicinu. U Općoj bolnici Varaždin bit će izgrađen novi objekt na koji se čeka više od 10 godina. Za uspostavu objedinjenog hitnog prijema iz EU fondova je ugovoreno 14 milijuna kuna, a za dnevne bolnice i jednodnevnu kirurgiju 50 milijuna kuna. Važan iskorak za zdravstvo bit će i gradnja nove bolnice u Varaždinskim Toplicama. Spinalni centar bit će zdravstvena ustanova za rehabilitaciju pacijenata s ozljedom kralježničke moždine. U Varaždinskim Toplicama će energetski biti obnovljena i postojeća specijalna bolnica. Kreće ukupno 16 projekata energetske obnove. Učinak je 100%. Svi projekti županije su prošli stroge EU kriterije. U krugu Opće bolnice Varaždin bit će obnovljene zgrade psihijatrije, mikrobiologije i poliklinike. U obnovu ide Dom za starije i nemoćne osobe u Varaždinu. Napokon će zablistati i vodotoranj. Još 41 milijun kuna bit će uloženo u energetsku obnovu 10 škola. Ugovori za radove u 5 škola su već potpisani. U 3 škole radovi su već gotovi. Srednja škola Novi Marof je prva energetski obnovljena, a radovi su gotovi u osnovnim školama Veliki Bukovec i Franje Serta Bednja. U sve 3 škole ukupno je uloženo 9,3 milijuna kuna. Centri izvrsnosti Varaždinske županije postali su Europski centri za darovite. Jedini su takav centar u Hrvatskoj, te jedan od svega 21 centra u sklopu Europskog vijeća za nadarene. Prošle školske godine županija imala rekordni broj državnih prvaka, njih 19, a učenici su osvojili 28 Oskara znanja. Uređena je učionica budućnosti u srednjoj školi Ivanec. Srednja škola Arboretum Opeka Marčan i Medicinska škola Varaždin imenovane su regionalnim centrima kompetentnosti. Moći će koristiti više od 100 milijuna kuna iz EU fondova. Obnovljen će biti i dvorac Opeka, dok bi Arboretum trebao biti spašen od propadanja. Varaždinska županija je postala prva regija iz Hrvatske koja predsjedava Savezom Alpe-Jadran. Župan Čačić je izabran za predsjednika Saveza za 2018. i 2019. godinu. Ujedno je izabran u izvršni odbor Skupštine europskih regija, te za predsjednika Odbora za kulturu, obrazovanje i mlade, dok je posebna savjetnica župana Natalija Martinčević izabrana u Odbor za izbore te organizacije. Petorica župana u Varaždinu su 15. ožujka potpisali sporazum o međusobnoj suradnji. Župani su od vlade zatražili podršku i model sufinanciranja za EU projekte. Među njima je i brza pruga, jedan od najvažnijih strateških projekata Varaždinske županije. Ići će preko Lepoglave, te će put do Zagreba skratiti na 40 minuta.
U jesen 2017. godine uvrštena je u nacionalnu prometnu te prostornu strategiju, a u kolovozu ove godine projekt je prijavljen za izradu studijske dokumentacije europskim novcem. Podršku su za sjever Hrvatske, za realizaciju projekata i poreznu reformu za veće plaće na sjeveru zatražili i na sastanku s Vladom Republike Hrvatske u Varaždinu. Varaždinska županija i župan Čačić bili su domaćin četvrtog sastanka vlade sa županima. Premijera, ministre i župane ugostili su u županijskoj palači, koja je bila i sjedište prve hrvatske vlade. Bio je to skup državnih dužnosnika na najvišoj razini u zadnjih 15 godina u Varaždinskoj županiji, a na njemu su izneseni ključni problemi i postavljeni temelji daljnje suradnje. Prioritet je i poljoprivreda s rekordnim izdvajanjima iz proračuna u zadnjih 8 godina. Prvi put potpore se dodjeljuju da bi se poljoprivrednike rasteretilo u redovnom poslovanju, te ih se potaknulo da se osiguraju, a novac vrate putem EU fondova. Do sada se javilo 353 OPG-a. Varaždinska županija je krenula i u promociju varaždinskog bučinog ulja. Organizirane su edukacije za poljoprivrednike u zemlji i inozemstvu, a kulinarsko zlato je dobilo i vlastitu knjigu recepata. Važan iskorak je jedinstvena boca s etiketom, koja znači kvalitetu premium. Održana je prva međunarodna izložba bučinih ulja Alpe Adria i osma izložba bučinih ulja sjeverozapadne Hrvatske. Tijekom Špancirfesta u atriju županijske palače otvoren je Bučograd, mjesto na kojem su predstavljeni gastronomska ponuda, tradicijska i kulturna baština, poljoprivredni i drugi proizvodi našega kraja. U županiji u Malom brojni posjetitelji mogli su u Špancir po općinama i gradovima županije. Atraktivnim programima oživljen je prekrasni prostor županijske palače. U turizmu županija u prvih 7 mjeseci ove godine bilježi porast noćenja od 24%. Projektom Kuće za odmor s pričom kapaciteti su udvostručeni u svega godinu dana, a do kraja mandata plan je doći do 300 ležajeva. U promociji Varaždinske županije iskorak je balon na vrući zrak, kojim se kreće u razvoj balonarstva kao novog turističkog proizvoda. Najstarija hrvatska županija i danas je predvodnik Hrvatske.